2016. su krenuli onako sporadično da se dešavaju ti slučaje, pričam sad samo o migrantima gdje tijelo neko NN ispliva koje mi izvučemo, ali od 2018. je onako, da kažem, krenula ekspanzija gdje smo, znamo nekad u toku godine i desetak tijela da izvučemo. Do sad, ja mislim da je, ne znam tačno broj, ali negdje između 40 i 50 tijela samo migranata smo izvukli iz rijeke Drine. Neka tijela budu u takvoj fazi da je jako teško odrediti tu starost i da to tek možda se uradi na obdukciji gdje nadležni patolog to možda utvrdi obdukcijom. Svi se oni vode kao NN. Međutim, to NN lice ili osoba je imalo prije toga svoje ime i prezime, porijeklo, oca, majku, brata, sestru. I iz tog razloga činim ovo što činim. Ja neke informacije ne bih smio da dajem. Međutim, smatram da svako tijelo, svaka duša treba da nađe put do svoje kuće, do svoje domovine, do svog grada, sela ili gdje već. I dajem informacije. Mnogo mi je bilo značajno kad mi je poslao slike groblja, mezarja gdje su ti momci sahranjeni. Osjećao sam se onako baš lijepo, lijepo. Evo, dvije osobe, dvije ličnosti su našle svoj put kući. Trenutno imamo jedno tijelo koje je izvađeno na rijeci Drini, gdje je urađeno obdukcija, ali čekamo samo da se obavi sahrana, da se sahrani tijelo. Tako. S obzirom da se radi, sada nažalost možemo reći o već velikom broju lica koji su sahranjeni tu, smatrali smo da i oni na kraju krajeva, kao što smo i svi mi, su ljudi od krvi i mesa i zaslužuju da budu sahranjeni onako kako dolikuje. Ja se iskreno nadam, ne zato što je to opterećenje za nas, ali da će doći trenutak kada će sve porodice na kraju moći da preuzmu tijela svojih najmilijih i da ih odvedu u svoju zemlju i da počivaju, što bi rekli, na svojoj rodnoj grudi.